Umjesto u školskim klupama, učenici osnovnih i srednjih škola u Livnu proveli su današnji dan u sportskim tenisicama. Danas obilježavamo Dan obrane Livna. Naša škola tako obilježava tako što trčimo od raskrižja do trga. Nije nam prva godina, samo ja i još jedna cura iz mog razreda trčimo. Znači, ovo je treći put da trčimo u utrku, pa ovo je za Dan obrane Livna i eto, ovo je jako dobra prilika za Livno. Pa evo, 31. obljetnica obrane grada Livna, to svake godine bude utrka, ovo mi je već treći put da se natječem i evo, nadam se najboljim rezultatu. Znači, trčimo u Livnu, trče sve područne škole i ove škole u Livnu. Trčimo od FLK škole do trga. Eto, to je to. Nisam inače trčao, ovo mi je prva utrka i trčim sa svojim prijateljem. 31. obljetnica obrane Livna danas je obilježena uličnom utrkom i međuškolskim sportskim natjecanjem. Imamo uličnu utrku, imali smo sportska natjecanja osnovnih i srednjih škola u nogometu, odbojci i košarci, kako osnovne, tako i srednje škole. I imamo utrku, ženska i muška utrka osnovnih škola i ženska i muška utrka srednjih škola. Ovo je već, ja mislim, 12. ljubi, 13. sezona obilježavanja ovoga i bude doista fino. Imali smo obilaznicu ovdje, obilaznicom pa idemo kroz Splitsku ulicu do trga, na trgu je cilj. Koliko je djece ove godine? Još ne znamo. Interes djece je bio jako veliki u prvim godinama, sa svakako sve manje i manje. Ne znamo ni sami što je razlog, ali uglavnom bude odaziv dosta dobar. Cilj utrke bio je na trgu Kralja Tomislava, gdje se okupilo mnoštvo mještana koji su došli podržati trkače, a među njima smo susreli i načelnika općine Livno. Pa definitivno za ove stvari se mora naći vremena i ja bih rekao, ovo je onaj ljepši dio posla. Evo, danas u sklopu obilježavanja Dana obrane Livna, 30. obljetnice, imamo školska, sportska natjecanja naših školaraca osnovnih i srednjih škola. Uz natjecanja u dvorani, nogomet, odbojku, imamo i tradicionalno već ovu uličnu utrku kroz Livanjske ulice. Evo, vidjeli ste puno školaraca, profesora, roditelja, građana Livna dođe dati podršku našim najmlađima. Mi upriličimo nekakve dodjele diploma onim najboljima i idemo dalje u obilježavanje Dana obrane Livna. Svrha ove utrke nije bila natjecanje niti pobjeda, nego sudjelovanje u obilježavanju Dana obrane Livna, ali i rekreacija. Ovo je ulična utrka povodom 31. obljetnice Dana obrana Livna i ove utrke se održavaju svake godine. I sad, ono, puno učenika sudjeluju u toj utrci. Ono, bilo bi što bolje da što više učenika sudjeluju u ovoj utrci radi rekreacije i radi svoga grada. Ovo mi je drugi put, sudjelovala sam i prekošle godine i fascinirana je. Ali nije bitno je i pobjediš ili izgubiš, bitno je da se dobro zabaviš. Najboljima su ipak dodijeljene medalje i pehari. Idemo do učenica srednjih škola. Djevojke su ostvarile ove uspjehe. Treće mjesto, brončana medalja i diploma, Sara Tičinović. Drugo mjesto od učenica srednjih škola osvojila je Andrea Jozić. I najbrža učenica srednje škole na današnjem natjecanju bila je LL Lea Lijović.
Dani obrane Livna traju od 13. travnja, a nastavit će se do nedjelje 23. travnja. Tradicionalno dani se obilježavaju od 13. travnja do 23. travnja. 13. travnja smo počeli sa obilascima sektora bojišnice, polaganjem vijenaca i svijeća, molitvom za poginule branitelje. Planiramo i jednu biciklijadu, to nije utrka, već rekreativna biciklistička tura do Rujana i nazad do gradskog trga. Trebala je biti u subotu, odgodili smo je zbog lošeg vremena, pa će biti ovu subotu koja dolazi. I završna niz događanja je, a završna svečanost je 23. travnja u nedjelju sa svetom misom, svečanom sjednicom, polaganja vijenaca na spomen obilježju. I evo s tim završavamo dane obrane, ali znači ne završavamo sa sjećanjem i zahvalnošću na naše branitelje nikada. Obrana Livna je odlučna hrvatska pobjeda u ratu u Bosni i Hercegovini, kojom je obranjeno šire područje Livna i zaustavljen srpski prodor prema Dalmaciji.